كم رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. Neka je hvaljen i slavljen uzvišeni gospodar svjetova i neka salavat i selam na našeg poslanika Allahova miljenika Muhammeda sallallahu ta'ala alejhi ve sellem, na njegove ashabe i sve one koji slijede pravi put do sudnjega dana. Šta to treba biti najvažnija stvar u životu jednog čovjeka? Da li je to slava? Da li je to ugled? Da li je to materijalno bogatstvo? To su pitanja koja se nameću svakom čovjeku koji razmišlja o sebi i svome životu. Ono što nam donosi sreću u životu, pravu istinsku sreću i zadovoljstvo, ono što daje smisao našem životu, to treba da bude najvažnija stvar u životu jednog čovjeka. Ono što nam daje odgovore na ključna životna pitanja, ko smo, zašto postojimo i šta slijedi posle ovog života, to treba da bude najvažnija stvar u našem životu, a to je vjera. Jedino vjera, islam, daje nam prave odgovore na ova životna pitanja. Zato je veoma bitno u životu čovjeka da zna koga je stvorio, da zna zašto postoji i zašto je stvoren. I da zna da njegov život, ovaj ovodunjalučki život, ima svoju svrhu i svoj smisao. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala stvorio je čovjeka da mu bude pokoran, da mu čini ibadet, odnosno da svoj život uskladi sa Allahovim propisima. I to je svrha i smisao našeg života. Kada je to čovjeku jasno, onda zna da njegov život nije uzaludan. Onda zna zašto živi, zna zašto čini dobro, a zašto izbjegava zlo. I to ga čini sretnijim, to ga čini zadovoljnijim, jer on zna svrhu i smisao svoga života. Nažalost, većina ljudi traga za istinskom srećom, za smislom svoga postojanja. Međutim, većina ljudi ne nađe prave odgovore na ta pitanja. Lutaju i ne dođu do pravoga odgovora. Islam nas uči da smo stvoreni na ovome svijetu sa određenom svrhom i ciljem i da ovaj svijet nije vječan, nego da ćemo na ahiretu vječno živjeti i uživati. Na ovom svijetu smo stvoreni samo da svojim djelima zaslužimo Allahovu milost i da nas Allah svojom milošću uvede u džennet. Zato vjera islam, odnosno vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala, treba da bude glavna stvar u našem životu. Prije svega zbog toga što nam vjera jedino daje smisla u našem životu. Bez vjere život čovjeka nema smisla, jer ne zna ni zašto živi, ni šta da radi, ni kako da radi, i onda njegov život gubi svaki smisao. Druga stvar zbog koje vjera treba da bude najvažnija stvar u našem životu jeste što nam od vjere zavisi sreća na oba svijeta. Sreća i na dunjalku i na ahiretu. Onaj koji traga za srećom, za istinskom srećom, treba da slijedi Allahov uput, treba da slijedi poslanika Muhammeda alejselatu vesselam, da slijedi njegov put, njegov život. Samo će mu to donijeti sreću na oba svijeta. Onaj ko vjeruje i ko čini dobro, on je sretan i na dunjalku i na ahiretu. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Men amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah." Onaj ko bude činio dobro, a vjernik je, bio muškarac ili žena, mi ćemo dati da proživi lijep i udoban život na dunjalku. To je život zadovoljstva i sreće. A na onom svijetu ćemo ga nagraditi još većom nagradom nego što je zaslužio. I to je zaista
razlog da budemo srećni i da budemo optimistični i da budemo ustrajni na putu vjere i dobra. Ovo je što se tiče sreće na dunjaluku. Znači, svi oni koji tragaju za srećom na dunjaluku trebaju je potražiti u vjeri. Jer jedino vjera koja nam daje smisao u našem životu, ona nam jedino može osigurati sreću i zadovoljstvo duše, smiraj, ono za čim tragaju svi ljudi. Također, što je najvažnije, ako želimo sreću na ahiretu, također se trebamo držati vjere i vjera nam treba biti ispred svega, ispred naših ličnih interesa i koristi. Jer Allah subhanahu wa ta'ala je rekao, od mene će vam uputa dolaziti. I oni koji uputu moju budu slijedili, ni za čim neće tugovati i ničega se neće bojati na onome svijetu. Prema tome, vjera nam donosi sreću na oba svijeta. Svi oni koji budu tražili sreću mimo vjere, u materijalnim bogatstvima, u položaju, u slavi, neće pronaći istinsku sreću. I mnogi svjetski, mnoge svjetske poznate ličnosti priznale su da nisu pronašli sreću u bogatstvu i onome u čemu su mislili da će naći sreću. I onda su počeli da tragaju za nekim drugim izvorima sreće i mnogi od njih su pronašli svoju sreću u vjeri. Zato što samo s vjerom, samo u vjeri naš život ima smisao. Nažalost, mnogo je onih koji su tragali za srećom i nisu je pronašli, pa su onda pomislili da ovaj život nema smisla. I odlučili su se za suicid, odnosno da sami sebi oduzmu život, jer su došli u čor sokak. Nažalost, imamo dosta slučajeva i u našem društvu i u našem okruženju gdje ljudi bez vjere ne pronalaze smisao svoga života. Pa mnogi pokušavaju da utjehu u ovom dunjaličkom životu nađu u kockanju, u piću, u pokvarenom društvu i u drugim nekim stvarima koje u stvari nisu izvori zadovoljstva i nisu utjeha čovjeku. I nažalost, i oni na kraju završavaju, kao i ovi o kojima smo govorili, odlučuju se da okončaju svoj život. Zato svi oni koji tragaju za istinskom srećom, koji žele da pronađu smiraj svoje duše i spokoj, neka se okrenu vjeri. Neka se okrenu Allahu subhanahu wa ta'ala, svome gospodaru i stvoritelju. Neka se oslobode svih drugih robovanja, jer onaj ko je Allahu rob, on je istinski slobodan. Onaj ko ne robuje ničemu drugom, ni imetku, ni strastima, ni ljudima, on je istinski slobodan. I takvi osjećaju slast života na dunjaluku i takvi pronalaze sreću i zadovoljstvo u životu na ovome svijetu, a to su sve pronašli u vjerovanju, istinskom vjerovanju i pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato neka nam ovaj Ramazan bude poseban motiv da razmislimo o svome životu, da promijenimo svoj pogled na život i neka nam vjera bude na prvom redu, ispred svega. Jer samo će nam vjera donijeti pravu sreću i pravo zadovoljstvo. Ja molim Allaha dželle šanuhu da nas u tome pomogne.